Lijep pozdrav, rješavamo zadatak iz udžbenika školske knjige koji glasi: obujam stožca je jednak 1000 cm kubnih. Odredite mu polumjer ako je poznato da mu je visina trostruko veća od polumjera. Kako to zapisati? Visinu možemo označiti sa h i ona nije za 3 veća od polumjera, nego 3 puta ili trostruko veća. Dakle, h je 3 puta r. Ukoliko je poznat iznos volumena ili obujma, tada možemo iskoristiti formulu za volumen, koja glasi: volumen je baza puta visina kroz 3, ili konkretno, baza je krug, znači površina kruga je r na kvadrat pi puta h kroz 3. Idemo sada konkretno uvrstiti ono što imamo, što je poznato. Volumen je 1000 cm kubnih. Pisat ćemo bez mjernih jedinica, dakle 1000 jednako je. R će ostati zapisan kao r, r na kvadrat pi puta h, a h, duljina h je 3 puta r kroz 3. Možemo kratiti 3 i 3 i da vidimo što je ostalo. S lijeve strane imamo 1000, jednako je r na kvadrat puta r je r na treću pi. Jednadžba s jednom nepoznanicom. Lako se riješi. Znači, to je r na treću. Prvo ćemo se podijeliti sa pi, da r na treću ostane sam na svojoj strani. Pa imamo 1000 kroz pi. Ono što vam preporučam, kad računate na kalkulator, da umjesto pi ne stavljate 3,14, nego da kliknete na tipku pi. Jednako je r na treću. Ako želim r, ako imam r na treću, vadim treći korijen. I dobit ćemo, r je treći korijen iz 1000 kroz pi. Kad sve ubacimo u kalkulator, dobije se rješenje. Duljina polumjera iznosi, zaokruženo na dvije decimale, 6,83, čega, ako je volumen u centimetrima kubnim, polumjer je u centimetrima. Riješen zadatak. Hvala što ste gledali i ovaj video.